Hvala Isuse si Marija. Navijeke. Lijepo pozdravljeni u Guardijane u emisiji Potputi. Sa nama je fra Rajko Guardijan samostana Svetog križa i drago mi je da ste nas primili i da ćemo podijeliti ove misli i riječi sa našim gledateljima. Možda bi vas na početku pitao kako vas je Bog pozvao Rit Franjevca i zašto baš u taj rit? Pa ovako rekao bi, ja imam, kad se radi o ovome putu u Franjevački red, rekao bi se malo epizodu prije toga. Bio sam iz tako jedne srednje kršćanske obitelji, nisu moji jako bili pobožni, ali smo vjernici bili, išli redovito u crkvu. Jednog dana, u četvrtom razredu osnovne škole, dođe jedan kolega i pita sve nas dečke, kaže, ko bi htio biti ministrant? Jer župnik mu je rekao da treba para, onda su dvojica bili ono na oltaru i tako. Onda niko nije stio, ono sve rekao ja ću. I onda sam ja ošao s njime župniku i tada započinje jedna nova epizoda u mom životu. Ja sam se toliko dobro osjećao u crkvi da me crkva postala drugi dom. Redovito sam išao, dakle, u crkvu jasno, ministrirao i župnik je to zamijetio, pa mi je časos abrevijat dao, pa sam ja s pobožnim molio, jel? I kad je on vidio kod ja to idem, jedan dan došli Franjevci iz Cernika, to je tamo od Nove Gradiške blizu, i ja gledam toga frata, nisam nikad vidio u životu, a on kaže, a tebi se sviđa frater? Pa kako sviđa mi se, ja kažem. I sad nakon nekog vremena, on je mene pratio i došla njemu ideja. Kaže, idemo mi moliti ne samo za svećenička zvanja i ženske časne sestre, nego i za muška redovnička zvanja. I počelo se moliti svake prve nedelje na dječjoj misi. I to je bio početak, da tako kažem, moga poziva.
da sam ja nekako u toj molitvi sudjelovao i onda kad me župnik vidio da ja sam angažiran, onda on kaže, a bi ti htio biti Franjevac? Ja sam se oko nasmio, da bi, i potičao ja kući. I dok sam ja trčao, u šestom razredu sam bio kući, ja sam odlučio biti Franjevac. I onda je on stupio u vezu sa Kaptolom, sa kolegom patronom Romualdom našim, koji je bio njegov školski kolega, i tako sam onda ja došao na Kaptolu, gimnaziju našu Franjevačku, i tako je početak moga života. Međutim, nakon dva razreda išao sam u novicijat, obukao Franjevačko odijelo, nastavio kasnije studij i tako sam, evo, kažem, kao Franjevac, pomalo stasao. Evo. Naš Franjevački život takako započinje sa novicijatom. A to znači kada obučemo Franjevačko odijelo, započinjemo, to je prema Svetom Franji vrijeme kušnje, provjera na neki način, da vidimo jesi li ti za Franjevca ili nisi. Onda, nakon godine dana novicijata, polažu se privremeni zavjeti. I onda, nakon 3 godine, 6 godina, kako već su vremena bila, nisu svi jednaki, polažu se takozvani svečani zavjeti ili recimo doživotni zavjeti. Jel? I tako onda postaneš punopravni član zajednice i onda jasno ideš prema opredjeljenju. Ako hoćeš biti svećenik, studiraš teologiju, ako hoćeš biti časni brat ili brat laik, onda se posvetiš poslovima vezani uz crkvu, odnosno uz samostan. Jel? Jasno da ja sam se opredijelio za svećeništvo, tako nakon završetka teološkog studija, ja sam ređen za svećenika 1969. godine i obavljao sam različite službe u tom našem pozivu. Budući da sam studirao hrvatski jezik, predavao sam na našoj školi gimnaziji u Samboru hrvatski, a onda sam, kada je škola prestala raditi ili nije bilo dovoljno učenika, onda sam se kao svećenik posvetio pastoralnom djelovanju, tako da sam bio na Trsatu, Samoboru, Osijeku, a onda sam postao provincijal naše Hrvatske Franjevačke provincije, bio sam to u službi 9 godina. To je, dakle, taj period života odgovoran, ali mi je strašno puno značio za život, jer sam puno toga vidio, puno toga morao odlučivati, upoznao mnogo toga, jel, i ljude, i mjesta, i tako dalje. Onda sam vidio što zapravo Franjevac može i što bi trebao, jel. I jasno da sam kao odgovoran uvijek motivirao druge. Ja, hvala lijepo. Ovdje se nalazimo pred samostanom koji je u odnosu na crkvu skroman i malen. Pa rekli bismo i sobe su skromne i malene. Danas kad imamo malo više knjiga i toga, pa nam je malo tjesno. Ali smo ponosni da su naša braća Isusu napravili već kuću. Evo, tako da malo se našali. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vaš samostan. Naš samostan ovdje u Sigetu ima svoju, recimo, tako kažemo, novu povijest, mlada povijest. Jel? To je povijest koja počinje u drugoj polovici prošlog stoljeća. Mi smo imali na Savskoj cesti gradilište za crkvu. Međutim, došla je komunistička vlast, nije dozvolila. Onda smo uspjeli dobiti evo ovo područje, malo veće od onoga, ali i na periferiji. Evo, mi smo na periferiji ovdje, u Novome Zagrebu. I tu se 1967. godine, kardinal Šreper je nas tu na neki način predvidio i odredio nam da radimo na osnivanju župe Svetoga križa. Crkva se počela graditi 12.1.1971. godine, jasno i samostan, jedno i drugo. Tako da je, kako se gradilo samostan, tako se onda polako braća useljavalo, tako da ne bilo još ni prozor, već su neki bili unutra. A useljenje je bilo 1979. godine, kada su se braća uselili u samostan, ali crkva se još dalje nastavila raditi. Naš sadašnji samostan broji 6 braća. Imao nas 5 svećenika, 1 brat. Ja svršim službu gvardijana, to znači poglavara ovoga samostana, a sva naša ostala braća su angažirana u crkvi. Neki su,
evo, jedan je župnik, dva su kapelani, a mi ostali pomažemo. Ja nisam u njenoj tih pastoralne službi, ali ispovjedam, propovjedam i tako dalje. Tako da je naša samostanska zajednica djeluje pastoralno, vrlo angažirano. Ono što je značajno da smo mi, naša crkva i samostan su u Novome Zagrebu prvi. Tako da je cijeli Novi Zagreb k nama išao i oni su nas na neki način bolje upoznali i zavolili, tako da mnogi dolaze, makar su crkve izgrađene, rado još uvijek k nama. Tako da su mi postali malo pomalo jedan duhovni centar, ne samo za Novi Zagreb, nego čak i do Nove Gorice i ova okolna mjesta. Zašto? Mi smo redovnici, pa ima nas 5 svećenika i možemo ispovjedati uvijek i na raspolaganju. I oni dolaze, mnogi baš tu da se kod nas ispovjedati. Jel? Tako da smo mi, evo upravo kao Franjevci, rekli bismo ovoga samostana, rekao bi u ovom duhovnom centru angažirani i za jedno šire područje. Franjevački red, kao i svi drugi redovi, imaju svoje zaštitnike. Nama je zaštitnik Blažena Djevica Marija pod naslovom Bezgrešna. Tako da smo mi ovdje Franjevci, kada smo počeli interijer uređivati naše crkve, odlučili da podignemo malo veći kip Bezgrešne. Tako da je ona prošle godine postavljena, jel? I ljudi su jako dobro prihvatili. Ona je, dakle, dijelo jednog suvremenog hrvatsko, da tako kažemo, kipara koji živi u Beču i akademiju svršio u Beču, ali s njim, on je bio naš nekada član, pa je izišao. Onda smo, evo, s njim se povezali da nam on napravi zaštitu našeg reda. I on je ovako zamislio, dakle, vrlo sabranu, usmjerenu na Boga, jel? Dakle, otvorena prema ljudima, dakle, a u isto vrijeme, rekli bismo, dostojanstvena i ženstvena. Mi smo tražili da ona bude, dakle, jedna privlačiva osoba koja će svojom pojavom privući, dakle, ljude našega vremena, jel, da ga razumiju. Neki ljudi su više za ne kič kipove sa one američko-talijanske, a mi smo insistirali da to bude neko umjetničko djelo. Jel. Sad smo napravili dole u našem holu i takozvanu blagoslovljenu Mariju, to je Marija Trudnica. Sve više žena koja ne mogu djecu imati i braši parova koji žele djecu, a nemaju. I onda je naš umjetnik imao priliku da su neki sa njemu obraćali da napravi kip Marije Trudnice. I onda je on to napravio, mali jedan, a mi smo tražili da napravi malo veći, pa je on napravio na kip. Mi smo ga 8. ovoga mjeseca blagoslovili, tako da je dostupan vjernicima i mogu reći da smo iznenađeni, da smo mi napravili sličice i ovaj preklopnik i tako dalje. Vrlo je zanimljivo da ljudi to uzimaju i nose. Širi se. Dakle, očito da smo negdje pogodili u tom smislu da je Marija, dakle, zaštitnica žena, da se tako izrazim, budući majki i stvarni majki. I to, evo, mi smo napravili i molitve koje su ljudi jako dobro prihvatili. Gvađene fra Rajko, ja bih vas zamolio da nam predstavite župu Uzvišene Svetega križa u Zagrebu, u Sigetoj. Dakle, kako je Novi Zagreb rastao, jasno da se pojavila pojava ili potreba da se podigne koja crkva i župa. To je vrijeme komunističko, kada se teško dobivala dozvole, mi smo ipak to uspjeli dobiti i ovdje smo, dakle, izgradili, dakle, crkvu. Međutim, kardinal Franjo Šreper je želio da ova crkva dobije naslov Svetoga križa. Kasnije je to službeno Uzvišenje Svetoga križa, kako se zove, jel? Tako da se, dakle, uz tu crkvu, evo, pomalo gradila, recimo tako, i živa crkva, župa, župna zajednica. Župa je, dakle, počela funkcionirati 71. praktično, jel? Bila je baraka dole, s one strane, prije se zgradila crkva, i tu je pomalo se počeo narod okupljati. I tako je malo pomalo se razvijala župa. Kako se crkva koji dio izgradio, tako je župna zajednica dolazila ovdje. Danas župa Svetoga križa u Sigetu je zapravo župa koja spaja Siget, ovaj novi dio Zagreba, i Trnsko, ta dva dijela koji pripadne našoj župi. Teško je reći koliko je tu stanovnika, mislimo 10.000, oko 7-8 je, recimo, deklarirani katolika. Jel? Dakle, mi radimo sa svim tim ljudima. Međutim, kao što sam spomenuo, kao Franjevci, kao neki duhovni centar, k nama dolaze i drugi. Tako da smo mi
ovdje angažirani pastoralno, ne samo glede župe, župne zajednice, nego i za druge vjernike. Tako da drugi vjernici žele da se ovdje kod nas krste, premda nisu naša župa, jel? Da se vjenčaju i tako dalje. Tako da mi i to činimo uz dozvole pojedinih župnika, ne želimo ništa mimo župnika, tako da se negdje naša župna zajednica, rekao bismo, proširuje i u druge dijelove, jel, našega grada, ovoga i Novoga Zagreba i ovih dijelova. Ono što je značajno za našu župu jeste da nastojimo koliko je moguće uslužiti zaista župnu zajednicu u onim osnovnim stvarima. Dakle, slavljenje Eukaristije, propovjedanje, ispovjedanje, dijeljenje sakramena. To su osnovne stvari koje se ovdje događaju. Međutim, mi jasno kao suvremeni pastoralci radimo na tome da se i mnogi drugi vidici suvremenog pastorala ovdje vrše. Tako da mi imamo ovdje tečajeve za brak za cijeli Zagreb, zaručički tečaj takozvani. Imamo ovdje biblijske satove, imamo ovdje i evo pokret krunice našeg pata Smiljana i mnoge druge framu, franjevački svjetovni red. Dakle, puno smo toga, da tako kažem, uz župnu zajednicu, evo, kušali nekako razvijati i to razvijamo i sada. Otvoreni smo svemu što se događa da bismo, evo, mogli, što kažemo, bolje poslužiti Božjemu narodu. Hvala lijepo. Evo, crkva Svetoga križa u Sigetu je, dakle, izgrađena, recimo tako, 1983. kada je bila posveta crkve, koju je posvetio kardinal Franjo Kuharić. Međutim, ona je građena više od 10 godina i ja bih čak rekao, kad se uzme interijer ovdje, onda se gradi još i danas. Mi nastojimo ovaj veliki prostor iskoristiti da popunimo, da tako kažemo, interijer. Mi sad još imamo ideje da bismo izgradili, dakle, uz Gospu bezgrešno, tamo bi bio Sveti Josip, jer je on zaštitnik Hrvatske, onda franjevački sveci, Sveti Franjo i Sveti Antun. To nam je želja, u planu je. Međutim, mi nastojimo liturgijski pratiti i na vizualan način zbivanja. Tako da smo ove godine, prvi puta ove godine, podigli, evo, ovaj Božji grob, koji je, vidite, dosta velik. Ljudi jako vizualno doživljavaju sva liturgijska slavlja. I to smo vidjeli kad su oni reagirali kad smo prošloga Božića podigli jaslice na ovom mjestu, a sada smo podigli, evo, Božji grob. Dakle, vjernici žele, da tako kažemo, doživjeti ne samo razumski, nego i osjećajno, vizualno, dakle, sve ono što se u životu jedne kršćanske župne zajednice događa i razvija. Tako da ljudi ovdje, vidite, mnogi dolaze, mole, kleče i tako dalje. Sad jasno da je ovdje u središtu pozornosti uskrsnuli Krist, sad će završiti uskrsno vrijeme, onda će se maknuti ovo, pa će opet crkva biti u svome normalnom stanju. U središtu pozornosti ove naše crkve je ovaj veliki križ. On je napravljen tamo 82. treće godine. Napravila je, sada već pokojna, prošle godine umrla, kiparica Neda Grdinić. Rekli bismo na jedan način kako ga je ona zamislila. Ovdje je Krist, nije ono što bismo rekli koji je umro ili umire, nego Krist raspeti pobjednik. Vidite, on gleda, on je svu svoju snagu, da se tako kažem, božansku stavio, dakle, da bi ljude podigao, ono što kaže sveti naš evanđelist Ivan, da kaže da je, kada uzdignem na križ, sve ću privući sebi, jel? To je njezina ideja bila, tako da je ona htjela upravo to reći. Međutim, šta je? Malo je neobična ova, nekako bismo, ta glava koja je premrka, dakle, ova kosa razbarušena, tako da ljudi nekako kao da se boje ovoga križa, on bi htjeli malo onako nježnijega Isusa, jel? A on ovdje, ona je imala tu ideju, Isus pobjednik, on je po križu pobjedio zlo, pobjedio smrt i uzdišao k Ocu, jel? Dakle, s te strane ona je njega tako zamislila, međutim, evo, kaže, ima vjernika koji se malo njega boje i ne sviđa im se. A ja sam ovako njima malo jedan puta rekao, a ima li lijepoga križa?
Kaže, pa nema. Evo rekao, vidite, jer križ u životu je težak. Tako je i ovaj Isusov križ, evo, na taj način ga je ona doživjela. Evo ovdje uz taj križ, prije 3 godine smo podigli i ovaj križni put sa strane, vidite tamo 7 postaja, ovdje 7 postaja. To je isti umjetnik Dragutin Šantek radio kao gospu. On je zamislio ovaj križni put, dakle, Krist je u središtu, sve je u središtu je Krist koji je počeo, dakle, od suđenja i ide kroz tijek svoga života. Ovdje je simbolika što su ruke, samo su ispružene ruke, a ruke su ili dobročudne ili zločeste. Zločeste u tom smislu da prave ovaj nasilje na Isus, pa mu guraju tamo, vidite kod druge postoje, one sve ruke guraju križ Isusu, nose ga ti, jel? Tako da je u svoj toj situaciji ovaj Krist onaj koji dominira i koji zapravo hoda, da tako kažemo, prema vrhuncu svoga ovoga predanja Ocu, kada je ovo raspet na križu, tamo ona postaja pokazuje kako Otac pruža ruke i uzima ga u slavu. Jel? Dakle, s te strane, vrlo teološki je jako izrađen, međutim, jedan od problema je takve stvari, recimo sada interijera, ovi vidite dijelovi crkve, ove male, recimo kutijice, taj bi tako rekao, gdje ti puno ne možeš napraviti, nego, evo, tako je on zamislio onda križni put sa ovim okvirom. A okvir je simbolika svijeta. U tome svijetu je Isus, jel? I on ide svojim putem da spasi ovaj svijet. Ovdje imamo ove vitraje koje je izradio naš slikar Boteri, dakle, jedno moderno djelo, a ideja je stvaranje svijeta i svijet. Jel? Dakle, počevši ovdje od sunca kako svijetli, pa evo do tih različitih dijelova tog našeg svemira kojemu mi pripadamo. U ovoj našoj crkvi svakako smo željeli na poseban način napraviti ovo svetište veliko, da se može odvijati liturgija. Malo je to, recimo tu je svetohranište ili tabernakul, on je malo, što bismo rekli, na strani, a opet je vizuelno blizu ljudi, jel? Tako da ljudi mogu ga vidjeti. Uvijek ja volim reći djeci, gdje je tu glavni, gdje je Isus prisutan? Onda oni traže, onda ga nađu, jer ima vječno svjetlo, onda nađu da je to tu Isus. Tamo se nalazimo ambon s kojega se čita riječ Božja i propovijeda, a vidite, sve taj prostor je vrlo velik i lako se odvija liturgija. Ovdje kod nas bi bilo dobro kad bi imali, kao što bi na Kaptolu što imamo bogoslove, jel, da su onda oni angažirani, onda bi to nekako bila ako bogatija liturgija. Ali evo, mi činimo koliko je moguće uvijek svečanu liturgiju. Nalazimo se evo u kapelici, koja je prvotno, kada je zamišljena, bila je zamišljena da budu tu jaslice i da bude Božji grob. Međutim, kako je se povećavao broj vjernika, tražilo se veći prostor. A onda se nekako tako uredila da bude, evo, recimo, jutarnja misa, budu različite pobožnosti. Onda kad imam neke ovako manje skupine molitvene, se isto tu okupe ljudi. Inače je ovaj interijer zamislio pokojni inženjer Ružević, koji je baš htio ovako ovalno, da u centru bude, vidite, ovaj oltar, jel? I sve se zapravo na neki način usmjeri prema oltaru. A onda su ova 3 vitraja koje je napravio Branimir Dorotić, dakle, imamo 3 vidika, s jedne strane lijevo je Božić, božićni motiv, onda u sredini je posljednja večera i desno su duhovi. Dakle, to su ti značajniji događaji u životu crkve. Tako da s te strane želimo. Ovaj križni put isto Dorotić napravio, on ovdje se, kako bi rekao, pojedini vjerci sami obavljaju križni put. Dok sad ovaj gore kad smo podigli, onda gore se u crkvi, jer bude puno svijeta. Budu pune klupe, bude pune koliko stotina ljudi dođe, jel? Petkom, nedjeljom, korizmi, recimo. Mi smo malo razmišljali da bi koji možda petak i preko godine ovako, pa nismo još odlučili se, razmišljamo o tome. Sad bismo htjeli napraviti prema ovome križnom putu koje je gore,
htjeli bismo tekst napraviti koji baš oslikavao, kazivao ono što sam apostaja kaže, jel? Ali to da sada je malo... Ovaj nam je napravio, sam umjetnik nam je napravio tri predloška. Ja ga molim da napravi, druge još ništa ne napravio. Onda ću morati ja nešto sklepa što kada kažu. I tako to. Ovdje se inače odvijaju krštenja, manje skupine, a kad su velike skupine, onda u crkvi. Gvardijane, koje župne aktivnosti u pastoralu imate kod vas u župi, imate i župni Caritas, pa bih vas zamolio da pažite. Dakle, mi nastojimo, recimo da tako kažemo, uz redoviti pastoral, razvijati ove aktivnosti gdje se uključuju naši vjernici. Jel? Jedna od aktivnosti je svakako Caritas, zvanom mi ga zovemo župni Caritas, koje vodi jedna grupa, recimo tako, volontera, neke ljudi dobre volje, koji su se angažirali i rade na tome da se eto, dođe na neki način do osoba koje su zaista potrebne pomoći. Tako da se povremeno skupljaju i recimo neki prehrambeni ili higijenski predmeti, stvari koje se onda daju tim osobama, a najviše druge nedjelje u mjesecu skupljamo i novčane priloge. Onda naši volonteri idu u kućama, tu među ljude, tamo dole, onda oni to prikupe, onda se to malo, evo, znam budući kad imamo obitelji sa više djece, kad imate starce koji nemaju ništa u kući, jel? Onda se to eto tako malo ide s te strane. Tako da naši, recimo, karitativni djelatnici, rekao bi skromno, ali živi, aktivni, tako da se može reći da mi, pomažemo koliko je moguće na području župe, ali nama dolaze i drugi dijelova grada. Jel? Jasno, tamo gdje ljudi mogu dobiti da siromašni su dođu tu tražiti. Jel? Tako da je naš Caritas je vrlo, kažem, aktivan, ali rekli bismo prema mogućnostima. Jel? Nije nekog većeg značenja za veće područje, nego uglavnom idemo zatim da to bude zaista župni Caritas. Kako povidite vanjevačku mladež u vašoj župi? Framah, kako mi kažemo skraćeno, jel, framaška mladež, ona je još prije 15 godina započela u našoj Hrvatsko-Franjevačkoj provinciji i najprije na Kaptolu, a onda se razvijala drugim mjestima, tako se počelo i ovdje u našem samostanu, odnosno patronalnom centru, odnosno župi. Mladi su jako dobro prihvatili duh Svetoga Franje. Sveti Franjo je sam po svojoj karizmi malo lepršav, što bi smo ono rekli, jel? Njima odgovara njegova vedrina, radost, onaj malo trubadurski dio kad je bio še mlad, tako da su ga rado prihvatili. Međutim, što je zanimljivo, da oni jako dobro ulaze i u duhovnost ozbiljnije. Tako da oni imaju redovite svoje sastanke ponedjeljkom i petkom, u kojima sami obrađuju pojedine teme franjevačke i kršćanske duhovnosti. I oni onda naprave diskusiju, onda jasno mole, onda pjevaju, tako to je, rekli bismo, baš u stilu naše franjevačke, recimo, vedrine, koja je baš svojstvena nama. Međutim, uz njih mimo još prije i takozvani franjevački svjetovni red, koja baš vodi kao duhovni asistent. Dakle, mi smo sada, kako bi rekao, skoro svake godine neke nove članove primamo. Dakle, pomalo vidiš da i odrasle osobe, starije osobe prihvaćaju Duh Svetoga Franje i žele ga živjeti u svjetovnim prilikama, u obitelji, radnom mjestu i tako dalje. Vrlo je zanimljivo da nam baš iz Frame, iz franjevačke mladeži, svake godine dolazi novi član. Tako da oni, da tako kažemo, tu franjevačku karizmu nastavljaju u svojim kasnim godinama gdje se žene udaju, ali oni su imali vrlo aktivne članove Franjevačkog svjetovnog reda koji su evo izrasli iz ove franjevačke mladeže. Vrlo lijepo. Kako je pas duhovni zvani kod vas? Duhovni zvani? Ovako ću reći, naša provincija je uvijek imala dosta zvanja. Međutim, evo, vaš, kako vi to kažete, za rojaka, kako kažete za ovoga, iz slovenskog naroda, kako kažete za te? Da. Otac Vendelin Vošnjak koji je rođen, dakle, kod Velenja, kad je on osnovao našu Hrvatsku franjevačku provinciju, onda je on veliku brigu posvetio baš duhovnim zvanjima.
jer je provincija bila brojem mala, trebala je, dakle, puno aktivnosti, onda je jako puno radi. Onda je uvijek se radilo na tome da bismo imali i svećenika, ali i braće nesvećenika. Međutim, jasno, kroz povijest dolaze krize. Tako je to bilo nakon Prvog svjetskog rata, velika kriza, jer su mnogi poginuli, mnogi su napustili red, došli su biskupijske svećenike, onda se još nekako živo pušalo probuditi, da tako kažemo, i našu aktivnost za uzimanje za duhovna zvanja. A ovo vrijeme koje mi danas živimo, to je vrijeme, bismo rekli, materializacije, sekularizacije, u kojemu su, evo, da tako kažemo, te duhovne vrednote malo potisnute u stranu. Tako da ima u Hrvatskoj, pa i u cijelom svijetu, osobito u zapadnoj Europi, takozvani kriza zvanja. Mi smo prošli jednu krizu ozbiljnu tamo negdje oko 80. godine prošlog stoljeća. Ja sam postao provincijal 81. kada nismo imali novicijata. Onda sam ja počeo molitvu, organizirao molitvu časnom sluzi Božjem ocu Vendelinu Bošnjaku i onda je krenulo. I mi danas imamo lijepi broj mlade braće, dakle od sjemeništa, postulature, novicijata i na studiju bogoslove i časne braće nesvećenika, čak u odnosu na ove naše provincije iz južnoslovenskog područja, tako i Slovenije, mi imamo najviše časne braće. Jel? Dakle, vrlo zanimljivo da i ljudi koji ne žele ili ne mogu biti svećenici, žele franjevački živjeti i onda djeluju. Tako mi imamo ovdje našeg brata Šarka, koji je takav djelatnik. Jel? Tako da možemo reći da koliko god je ta kriza prisutna, mi imamo, evo, popriličan broj duhovnih zvanja i ta duhovna zvanja se, evo, osposobljuju ovdje u domovini i šaljamo ih na studije van, u inozemstvo, na specijalizacije. Najviše u zadnje vrijeme idu u Jeruzalem. Tamo smo se nekako orijentirali jer se radi o Svetom pismu, se radi se o domovini i tamo nas rado prihvaćaju. Mislim, to je malo teži, da tako kažemo, način studija. Tamo je za prilike političke su malo drugačije, Arapi, Židovi, jel, i tako dalje, sve strane. Međutim, kažem, hvala Bogu, evo, mi smo vrlo zadovoljni i sada momentalno imamo lijepi broj duhovnih zvanja. Hvala Bogu. Kako pa je franjevačko poslanje možda za ove mlađe gledalce? Pa, franjevačko poslanje, rekao bi najprije dvostruko. Sveti Franjo je započeo svoj obraćenički život od sebe samoga. I on nije zamišljao da bi ostao red, nego je on htio sam živjeti evanđelski. Međutim, Bog je drugačije htio, pa mu je, kako on sam kaže, kad mi je Bog poslao braću, onda su pomalo okupljali oko njega i onda je 1209. godine Papa Inocent III. Odobrio naš franjevački red. A cilj je bio živjeti sveto evanđelje gospodina našeg Isusa Krista. To je ono osnovno temelj što je Franjo htio. Međutim, šta se dogodilo? Dogodilo se to da su ljudi koji su promatrali Franju i njegovu braću željeli živjeti kao on. I onda se počela evangelizacija, takozvana, jel? Franjo onda slao braću da idu propovijati evanđelje, on je govorio propovijati pokoru, obraćanje, jel, promjenu života. Tako da je nastao, dakle, iz toga, ne samo naš prvi franjevački red, nego su nastao redi sestara Klarisa, sveta Klara je za njih kao plemkinja krenula, i kasnije mnogi drugi, i treći franjevački svjetovni red, to mi danas zovemo, dakle, koji su, evo, živeći u prilikama u svijetu, počeli živjeti i prakticirati evanđelje. Oni su htjeli, kaže Franjo, kako ćemo mi živjeti koji živimo u svijetu? Kaže, vi ćete u svojim prilikama živjeti ono što nam Isus kaže u evanđelju. Tako da se, evo, naše poslanje odvija u tome, prvo, da mi živimo po evanđelju, drugo, da evanđelje namještamo drugima. To je naša osnovna zadaća. Šta bi položili na srce našim gledateljima na kraju te zanimljive emisije? Pa gledajte, ja ovako kad govorim, uvijek idem iz naše franjevačke perspektive. Ono što bih htio i želim da se u crkve i u svijetu općenito nekakav, rekli bismo, život počne živjeti malo osmišljenije. Da ljudi postanu svjesni da oni nisu neke životinje biljke, nego da imaju razum, da razmišljaju o tome zašto žive. Dakle, ja bih htio nekako da ljudi svoj život osmisle. A onaj koji je to pokazao, to je Isus Krist. Zato kažem ljudima, ako hoćeš osmisliti svoj vlastni život, gledaj Isusa. Uzmi evanđelje u ruke, pa će ti on pokazati da je to naše. Tako da bih htio reći, evo, i vama
Sloveniji kao i u Hrvatskoj drugdje, dakle da prihvatimo dakle život ljudski, ali osmišljen u Isusu Hristu. I da to, ja već vam volim reći, kršćanstvo nije ideologija, kršćanstvo nije teorija, kršćanstvo je praksa. I mi smo pozvani dakle prakticirati vjeru Isusa Hrista, prakticirati vjeru u odnosu na Boga, u odnosu na, rekao bismo, i van u svijetu i tako. Sveti Franjo je imao jednu ideju koja se mi strašno jako dopada, govorio o savršenom veselju. Savršeno veselje nije onda kad je lijepo, nekad ti je teško kao ovaj križ, jel? Kad ti znaš imati unutarnji mir, zadovoljstvo i radost što ti živiš, što možeš činiti drugo, što si s Bogom povezan, tako da ti taj optimizam, tu nadu negdje zračiš u svijetu. Jel? To je, zato ja kažem, suvremeni kršćani, koliko nas ima danas, evo, moraju polako taj optimizam usvajati da ga mogu svjedočiti, da ga mogu prenositi, a to mogu mladi. Zato je Franjevačka mladež za nas važna, jer su to mladi oduševljeni sa Svetim Franjom, oni to znaju ponijeti i u kolegama u školu i koje te druge. Možda bi prije se po slovima kazali gdje je vaša, vaš samostan, vaša lijepa crkva, da koji ljudi dolaze u Zagreb, da vas možda i posjete i vide ovo lijepo crkvu i vjerovatno će se da. I spratiti. A dakle, evo, možemo reći ovako, topografski gdje se mi nalazimo. Dakle, u Novome Zagrebu, u dijelu koji se zove Siget. To je na cesti staroga Zagreba prema Velikoj Gorici, s desne strane. Tu je dom zdravlja gdje se to lako vidi. Malo smo kažem desno unutra, nismo baš onako skroz na cesti, pa treba malo bolje pogledati. Tako da se mi, evo kažem, nalazimo, da tako kažemo, pa smijemo reći, u srcu Novoga Zagreba. S one strane te ceste za Novu Goricu i s ove strane, dakle ima nekoliko župa tamo, nekoliko župa u nama. A mi smo prvi, da tako kažemo, započeli pastu na rad Novom Zagrebu, pa smo nekako ostali u tom središtu, jel? Tako da se nas može, evo kažem, ovaj, lako naći. Jasno još ako ljudi znaju da je tu Velesajam dole, jel? Pa od mosta se ide ovamo, odmah se tu brzo skrene i tako. Dakle, vrlo nas se lako nađe. Gvardijan Frajko, ja se vam iz srca zahvaljujem za riječi, misli, što ste podelili sa našim gledateljima za prijem. Na kraju bi je riječ hvala premalo i neka vam dobri Bog na nebo naplati za sve dobro što radite ovim ljudima i neka vam bude veliko puno zdravlja i obilje Božje. I meni je drago da se vi ovim modernim medijskim sredstvima bavite, da možete evo te duhovne vrednote pokazati ne samo kršćanskom svijetu, jel, nego i ljudima dobre volje. Jel. Ljudi koji se zanimaju rekao, za te, recimo, da tako kažemo, neke pozitivnosti u kršćanstvu, evo, mogu vidjeti iz vašeg djelovanja, jer to je jako dobro i zato mi drago. Ja kad sam bio u vojci, onda smo vaše slovensko ognjište dobivali, to su bila jedno, dva, tri iz Slovenije bogoslova, onda sam ja to prvi puta taj list, sad ne znam kako sad, još izlazi, ne? Dakle, i onda smo mi to čitkali, ja sam malo slovensko, koliko sam znao, ja sam ja iz Slavonije rodom, ali nešto sam malo slovenskoga mogu razumjeti, pa sam se rado služio time, pa mi je drago da evo vi nastavljate i na ovaj način, ovim medijima, jel? Da se, evo, kršćanska poruka proširuje. Drago mi je da ste bili moj gost. Na meni ove emisije da dolazimo u domove, kuće, ljudi, primječnimo Božju riječ i poslovili se budemo sa Novog Zagreba, sa Hvalim Isusu Marija. Evo, Bog s vama i svako vam dobro. I puno blagoslova Božeg u tom poslu. Hvala lijepo.